Udruga vinogradara, vinara i vočara osnovana je 1997. godine sa ciljem razvoja vinogradarstva, vinarstva i vočarstva na području grada Dugerese i šire okolice. Prvenstveno se to odnosilo na sadnju novih vinograda plemenitih sorti, ali i očuvanja starih vinograda i voćnjaka te proizvodnje kvalitetnih vina. Gledano prema katastarskim podacima još iz vremena Austro-Ugarske bilježimo preko 500 hektara nasada vinove loze. Dakle, to je jedan od uvjeta bio da i e, se stvori ideja i započne sa razmišljanjem kako i na koji način sadašnje stanje poboljšati, zanoviti ove stare nasade vinograda i eto, sticajem okolnosti i skupina entuzijasta zajedno sa mnom 1997. godine odlučili smo nešto pokrenuti i osnovana je udruga vinogradara, vinara i voćara. Udruga je u početku brojala tek dvadesetak članova, da bi se broj do danas popeo na stotinjak. Do sada su održali 18 izložbi vina u kojima promoviraju upravo vina dugoreških vinogradara i vinara. Kao i sa članovima, u početku je bilo tek dvadesetak izlagača, da bi ih danas bilo stotinjak. Od zastupljenosti sorata koje se uzgajaju na području na širem području Dugarese, uglavnom preteže graševina kao vinska sorta. Od bijelih sorata, od crnih sorata je Frankovka i u novije vrijeme sadi se crni pino. Osim e, ove dvije sorte, odnosno od bijelih sorata još nalazimo i Chardonnay u novije vrijeme se više sadi. Ima tu i muškata, e, bijelog pinoa, sovinjona bijelog. U usporedbi sa poznatijim vinskim krajevima u Hrvatskoj slaže se struka, a hvale se vinogradari, dugoreška vina ne zaostaju za konkurencijom. Dugoreška vina definitivno pokazuju ovaj, svoje, svoju kvalitetu. <klično> Svježa su pitka i ono što je meni osobno kao vinoljupcu jako, ovaj, jako važno, ona su decentna, nisu pretenciozna, užitna nas, čovjek u njima može uživati tijekom cijelog obroka, nisu za popiti jednu čašu, da pa može čovjek u njima uživati u jednoj čašici, a može popiti više od toga da mu pruža užitak tijekom ovaj, cijele konzumacije. Brojne manifestacije u gradu udruga redovito prati svojim prisustvom, te na taj način promovira i sebe kao i vina svojih članova. Također u suradnji sa gradom Dugaresa i turističkom zajednicom grada Dugerese organiziraju proslave vezane uz blagdane vinogradara, popularno Vincekovo u i proslavu Martinja kod Svetog Roka. Ohrabreni dosadašnjim uspjesima, kuju planove za budućnost udruge, ali i samog vinogradarstva, vinarstva i vočarstva. Želja nam je udruzi okupiti što više mladih vinogradara, podignuti što više novih nasada i očuvati stare nasade za dalje generacije. Udruga aktivno radi na promicanju vinogradarstva i vinarstva, stručnim predavanjima i edukativnim izlatima po cijeloj Hrvatskoj sa svojim članovima, što iz godine u godinu podiže kvalitetu izloženih vina kao i sam broj vinara izlagača vino je zapravo bio kemijski proizvod i bilo bi dobro svakome koji ide u proizvodnju vina poznavati osnove biokemijske struke jer je zapravo vino mikrobiološki proizvod dobiven spontanom fermentacijom soka od grožđa u kontroliranim uvjetima ukoliko su ti uvjeti kontroliraniji to će vino biti kvalitetnije užitnije sa više voćnih okusa i bez znakova bilo kakve mane. Voćarstvo poput vinogradarstva nije zaživilo podizanje voćnjaka, tek je u povojima trenutno udruga broje jednog voćara. Naglašavanje važnosti i konzumacije svježeg voća i voćarskih proizvoda sve je veća, pa se i svijest ljudi o dobrobitnom utjecaju voća na zdravlje bitno počela mijenjati. Tu udruga vidi dobru priliku da svojim angažmanom i brojnim savjetima potiče buduće voćare u pripremi i sadnji novih voćnih plantaža. Novčana nagrada grada Duge Rese koju ovom prilikom dobivaju dobro će im doći za publikaciju koju izdaju upravo ove godine povodom 20. godišnjice rada za protekli period.